Hrvatska mora hitno povući sporne i diskriminatorske mjere o povećanju takse na uvoz voća i povrća. Ovo je onemogućavanje slobodnog protoka roba, a opravdanja Hrvatska su uvredljiva. Zaključak je to ministara trgovine zemalja regije nakon sastanka u Sarajevu. Europskoj komisiji upućeno je pismo i poziv da se uključi u rješavanje kršenja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Do kraja sedmice bit će održan još jedan sastanak i tada bi trebalo biti poznate i konkretnije mjere. Srbija je već reagovala. Svaka država može pojedinačno da uvede mjere koje smatra adekvatnim. Zaključak je sa sastanka. Potez Hrvatske je protekcionistički, a u političkom smislu populistički, naglasio je Ljajić. Da situacija bude lošija, Hrvatska je uvela naknade ne po kamionu, nego po vrsti voća koje se uvozi. Mi smo već imali slučaje da nam se kamioni vraćaju. Da ako imate tri vrste voća u kamionu 25 tona, vi plaćate tri puta po 270 evra. No i prekršivanje na načela i normite na... Ovo je kršenje SSP-a i principa Svjetske trgovinske organizacije. Drago mi je što smo jedinstveni. Indikativan je i tajming ovog poteza iz Hrvatske. Sigurno 90% proizvoda koji se izvoze iz Crne Gore u Hrvatsku se izvoze baš u ovom periodu. Govorimo o lubenicama, o breskvama, o grožđu. I zbog toga je za nas ovo još od većeg značaja. Da su ove mjere za Bosnu i Hercegovinu u potpunosti neprihvatljive i da to nećemo tolerisati i da ćemo svakako preduzeti odgovarajuće mjere. A mjere bi trebale biti poznate nakon sljedećeg sastanka ministara krajem sedmice. Srbija je reagovala prva. Prvih sedam dana pokušali su riješiti spor diplomatskim naporima. Međutim, nikakvog odgovora ni pisma ni razglednice nije bilo. Čak smo dobili vrlo uvredljiva, kao što sam i rekao, objašnjenje i obrazloženja ove mere, odnosno odluke. Onda smo počeli da primjenjujemo određene vrste fitosanitarnog i veterinarskog nadzora i kontrole i to ćemo pojačavati. To u prevodu znači da srbijanska carina vrši provjere kamiona s robom iz Hrvatske u trajanju od mjesec dana. Kontrolišu sve namirnice, a većina ih, kako je poznato, za mjesec dana propadne. Šarovića su novinari pitali zbog čega se i naša zemlja nije ugledala na Srbiju i da li postoje neki unutrašnji otpori kontramjerama. Konsultujem se ne sa HDZ-om, nego sa nadležnim institucijama, a sa svoje strane preduzeću sve one mjere koje mi stoje na raspolaganju. Hrvatska ne pokazuje želju za dobrosusjedskim odnosima, rečeno je. Najnovije pojašnjenje da je ovo mjera koja se uvodi za sve zemlje koje nisu članice Europske unije je uvredljivo. Uvoz Hrvatske iz takozvanih trećih zemalja je gotovo zanemarljiv i jasno je da su zemlje regiona najviše pogođene ovom mjerom, odnosno ovim pravilnikom. Ne uvoze se maline iz Trinidada i Tobaga u Hrvatsku, nego iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Priča o usklađivanju cijena sa cijenama Europske unije nema uporište, jer u Njemačkoj ova naknada iznosi 22 eura, a u Italiji i Francuskoj 17 eura, kažu ministri. Dakle, radi se samo o zaštiti proizvođača u Hrvatskoj. Inače, Hrvatska je prošle godine uvezla 500 miliona maraka hrane u našu zemlju, a mi smo izvezli tek 20% od tog iznosa. Računica je jednostavna. Recipročne mjere nekoliko puta teže bi bile po Hrvatsku. Oglasio se i hrvatski resorni ministar Tomislav Tolušić, razgovarao je, kaže, sa kolegama iz regije i pozvao ih na sastanak u Hrvatsku naredne sedmice radi obrazloženja argumenata, smirivanja nepotrebnih tenzija i rješavanja postojećih nesuglasica. A nakon što je jučer Srbija najavila oštre protivmjere, kazao je da namjera je bila isključivo briga o kvaliteti hrane koja dolazi u Hrvatsku, a ne nanošenje štete susjedima. Žao mi je ako se to ispolitiziralo, znači to definitivno nije tako trebalo biti. Po meni ne postoje razlozi niti za protumjere koje uvela Republika Srbija, ali dobro, očekujem da ćemo sjesti sa ministrima iz susjednih zemalja kroz jedan ili dva i da ćemo vidjeti u čemu je točno problem. Do sad smo dobili prigovor samo Republike Srbije i vidit ćemo šta se može napraviti po tom pitanju.